Nama se čini da je glavna greška koji put u komunikaciji klijenta i tvrtke koje radi produkciju aplikacije, odnosno klijent uvijek ima svoju neku marketinšku kampanju koja je u toku. Dakle, klijent želi nešto iskomunicirati, ima neki slogan, neku priču o kojoj se sve vrti. Zapravo, klijent percipira da idealna je aplikacija koja se jako dobro nadovezuje na tu priču, koja nešto komunicira vezano uz to. Njih uopće ne zanima da li je to nešto korisno, da li je zanimljivo korisniku, već zapravo da li uopće ima nekih društvenih komponenta. Dakle, da na Facebooku bude aplikacija uspješna, prvo što mora biti je atraktivna, zanimljiva korisnicima, da oni igraju, da žele sudjelovati u tome, a drugo što definitivno preporučivo je da korisnik u nekom trenutku mora pozvati prijatelja ili objaviti nešto na zidu. Zapravo to nam omogućuje neku viralnost. Ako mi to nemamo, imat ćemo jako mali broj korisnika, igrača, ili moramo strašno puno uložiti u taj neki marketing, Facebook ads ili bilo šta, što zapravo nije isplativo. I zapravo tu često nastaju problemi. Klijenti više vole neke ideje koje se naslanjaju na njihovu kampanju, koje možda uopće nisu tako za Facebook, a s druge strane mi znamo da recimo su puno uspješnije neke aplikacije koje će biti viralne, koje će doći uz neki manji budžet do jako velikog broja ljudi i smatramo da su to puno uspješnije.